Ministre, dobar dan. Dobar dan, vam želim. Evo, naši mladi pitaju, oni su dosta, ne prate ove mainstream medije, ali ih zanima, mogu li se oni družiti u zatvorenom, u kojem broju, mogu li izaći van, sjesti na klupicu, pa čak ako ih je manje od pet, ili će to biti kazna? Pa gledajte, nije nam cilj nikog kažnjavati, ali dobro je da razgovaramo o ovim pitanjima jer je potrebno napomenuti da nikakvo druženje ili grupiranje u sljedećem vremenskom periodu koji je pred nama nije poželjno. Dakle, brinimo o sebi, možemo se družiti putem mreža, putem telefona, putem informatičkog sustava, ali druženje u živo nije dobro. Dakle, nikakvo grupiranje, nema ni grupice od 5, 4, 3. Dakle, da je dvoje ljudi, opet trebaju održavati adekvatan razmak i paziti na higijenu, ne dodirivati se itd. To je preporuka, bilo u zatvorenom prostoru, bilo vani. Znam da mladi imaju svoje potrebe, komunikacijske, druženja itd. Međutim, vrlo je zahtjevan period pred nama i moramo se odgovorno ponašati. Stoga poruka svim mladima, strpimo se, prebrodimo ovaj period koji je pred nama zajedno, a poslije ćemo se družiti i uživati u svemu ostalom. Sad je važno poštivati sve one preporuke koje idu iz stožera civilne zaštite, a to je održavanje razmaka, zato i sjedimo na ovoj udaljenosti, ne dodirivati se, održavanje higijene, to od iznimne važnosti. Znači, tulumi i druženja su do daljnjeg nepoželjne. Hvala vam. Jutro ste rekli da ipak je manje novooboljelih, iako je to velika brojka od očekivanog. Koja je najoptimističnija varijanta da će potrajati ovo izvanredno stanje, a koja je najpesimističnija, odnosno zanima ih je li izgubljena i školska godina ova, hoće li ovo trajati mjesec, dva ili možda cijelo ljeto? Znate, u svom poslu sam uvijek nastojao biti egzaktan i konkretan. Nekakve pretpostavke su temeljene na različitim faktorima koji nemaju adekvatnu važnost. Prema tome, moramo gledati ono što se dešava u zemljama u okruženju, dakle prvo Kini gdje već epidemija jenjava, zatim Italiji gdje zadnjih tri dana imamo pad broja novooboljelih i pad broja umrlih, što je iznimno važna informacija za nas u ovom trenutku. S obzirom da smo mi krenuli epidemiju izvjesni vremenski period nakon Italije, to i nas čeka. U svakom slučaju sada poduzimamo mjere i upravo razgovaramo o tome koje je odgovorno ponašanje da bi spriječili taj jedan uzlazni krak epidemijske krivulje i da bi sve sveli u nekakve normalne okolnosti. Prema tome, postoje već u povijesti civilizacije slične epidemije. Nadajmo se da će i ova imati sličan tijek, što znači da bi u sljedećem periodu ipak trebalo doći do stabilizacije broja novooboljelih, a onda u periodu koji slijedi iza toga i smanjenja njihovog broja. Međutim, kao što čitavo vrijeme napominjemo, novi je virus, nova je bolest, mi moramo biti jednostavno spremni u našim promišljanjima i planovima na sve scenarije, od onih najoptimističnih pa do onih manje optimističnih. Znači, nemamo neku konkretnu brojku, ako bude 3000 novooboljelih, 5% kritičnih, onda ćemo ići svi u karantenu ili nešto slično, ili onda će trebati? Nema, mi iz dana u dan, a i u istom danu u nekoliko navrata evaluiramo sve parametre koji su bitni za procjenu tih naših mjera. Znači i broj oboljelih i njihovu distribuciju i sve ono što nam može pomoći pri odluci o navedenim mjerama. U ovom trenutku aproksimirati i davati određene pretpostavke apsolutno nije moguće i jednostavno se ne želim time baviti. Koji je broj oboljelih koji hrvatski zdravstveni sustav može podnijeti dok ne dođemo, nažalost, ne dogodilo se kod nas u Italiji da moraju birati koga će spasiti? Gledajte, vrlo rano, dakle još dok je epidemija bila u Kini, počeli smo promišljati o tome. Hrvatski zdravstveni sustav, kao što smo već u nekoliko navrata rekli, ima 14.500 stacionalnih kreveta. Ima iznimno veliki broj mjesta u jedinicama intenzivnog liječenja. Ima veliki broj respiratora. Ima kvalitetno zdravstveno osoblje i doktore i sestre. Tako da na neki način smo preorijentirali čitav zdravstveni sustav i prilagodili ga obrani od ove ugroze, odnosno epidemije. Međutim, vidjeli ste da smo mi i u hodu se dodatno prilagođavali, jer nakon što smo vidjeli što se dešava u Italiji, jednostavno smo promijenili onaj inicijalni koncept naše obrane i vrlo brzo se prilagodili novom konceptu, a to je da ćemo sve one teške bolesnike grupirati na jednom mjestu i na taj način spriječiti njihovo širenje po cijelom zdravstvenom sustavu. Sve pripreme su se u tom smislu odigrale vrlo brzo i već sam negdje izjavio, pa ću ponoviti, možda nismo brzi toliko koliko Kinezi, ali nismo ništa ni sporiji. Svjedoči tome brzina kojom je Hrvatska vojska podigla ekspedicijski logor, svjedoči brzina kojom su naše firme ugradile
ove instalacije, dodatne kapacitete u KB Dubrava, podigle spremnike za tekući kisik. Dakle, sve ide i svi su vrhunski organizirali i te priprema ide adekvatnim tijekom. Naravno da nemamo uporište znanstveno u nekakvom broju oboljelih, ali gledamo što se zbiva. Izračunali smo broj potencijalno zaraženih gledajući kinesku epidemiološku situaciju. Sad to radimo gledajući talijansku, u ovom trenutku čak i španjolsku, jer Španjolska je u ovom trenutku najpogođenija epidemijom. Prema tome prilagođavamo se i nastojimo zdravstveni sustav u cijelosti pripremiti odgovoru na ovu ugrozu. Kažete, brzo se mijenja, brzo se prilagođavate. Je li samo pitanje vremena kada će Hrvatska morati ući u karantenu, kada će biti zabranjeno i ovo kretanje, ne samo na posao, nego potpuna zabrana kretanja osim sa propusnicama. Je li ta mjera spremna i kada će ona stupiti? I ta i neke druge mjere već su spremne. Međutim, trenutak kada ćemo ih aktivirati ovisi o epidemiološkoj situaciji i rezultatima dosadašnjih mjera. Mi znamo da rezultat određenih mjera ne vidimo u realnom trenutku. Treba proći dan, dva, tri ili četiri da bi sagledali nekakve generalno rezultate. Dosadašnje mjere ipak pokazuju određeno usporenje broja novooboljelih, što je vrlo, vrlo zadovoljavajuće. Međutim, ne baziramo se samo na tom dojmu. Iz sata u sat pratimo nove elemente i budite sigurni da ćemo po potrebi uvesti i nove restriktivnije mjere, a sve sa ciljem da zaštitimo populaciju hrvatskog naroda od ove ugroze. Je li točno da je to pitanje dana? Ne mogu vam to reći. Osobno se nadam da to nije pitanje dana. Htio sam još pitati kako, ako ta karantena stupi na snagu, ovo će biti možda emitirano i nešto kasnije, imat će ljudi uputu, bit će tu problem jer isto je jedna uputa, pomozimo starijima, brinimo se o njima, donesimo i nemojmo ih izlagati, oni neka ne idu van. Kako će funkcionirati u tom sustavu, danas je već međugradski prijevoz ograničen, taj sustav pomoći starijim ljudima koji ne mogu ići van, kako se onda ponašati? Gledajte, riječ je o izvanrednoj situaciji, riječ je o okolnostima koje se doslovice mijenjaju iz sata u sat. Mi pronalazimo rješenja vrlo brzo, isto tako po primjeni određene mjere dajemo dodatne upute kojima objašnjavamo postupke ponašanja i ono što građani moraju raditi. Sad ste spomenuli naše starije sugrađane koji oboljevaju. U ovom trenutku smo, što se toga tiče, relativno dobri jer od ukupnog broja oboljelih u skupini od 60 do 70 godina imamo 12 zarez nešto oboljelih, a u skupini od 70 do 80 imamo 6 i nešto posto oboljelih. To su dobri brojevi i dobra statistika, međutim možemo i moramo bolje. Stoga ta međugeneracijska solidarnost i suradnja mora biti na još višem nivou, ali ne stihijsko, ne neplanski. Dakle, moramo i u pomaganju starijima voditi računa o svemu onom što stožer civilne zaštite daje kao preporuka. A to je odgovorno ponašanje, čuvanje distance, izbjegavanje fizičkog kontakta, adekvatna higijena i to je ono što je osnovno i što čitavo vrijeme moramo ponavljati. Upravo o ponašanju svih nas, mene, vas, ovisi kakvi će biti rezultati i koje ćemo mjere svi mi na kraju biti prisiljeni, primorani upotrebiti. Kad smo kod mjera, jučer smo svjedočili ponovno slučajeve u jednoj bolnici u Zagorju. Došli su pacijenti sa nekim sasvim različitim problemima, nisu prijavili svoje kontakte, to jest rekli su da nisu govorili istine, bili u kontaktima, nažalost bili su pozitivni na virus. Hoće li se tu biti neke kazne za takve ljude ili samo apel od vas da se to jednostavno ne radi jer onda je cijelo medicinsko osoblje ugroženo? Vaše pitanje je potpuno na mjestu. Takvim neodgovornim ponašanjem dovodimo u pitanje opće funkcioniranje tih pojedinih zdravstvenih ustanova, dovodimo u opasnost živote drugih i bolesnika i zdravstvenih djelatnika. Stoga to je neprihvatljivo ponašanje. Mi u ovom trenutku apeliramo da se takve stvari ne rade, međutim izvjesno je da će se određene institucije baviti tim problemom naknadno i da će svi oni koji namjerno za takve elemente u konačnici odgovarati. To su ozbiljne stvari i potrebno je naglasiti važnost sagledavanja istinitih podataka. Druga je okolnost kada je netko u životnoj ugrozi, kad postoji neko hitno medicinsko stanje, tada i zbog Hipokratove zakletve i zbog potrebe da se pacijentu pruži nužna, hitna
intervencija, bilo operacija ili nešto slično, tada nemamo vremena ni mogućnosti ulaziti u elaboraciju svih elemenata, međutim, što smo savjesni, što smo promišljeni, svima će nam biti bolje. Kad smo kod toga isto, kako se nose medicinske sestre, kako se nose liječnici, koliko je bilo je taj broj zaraženih u medicinskom sustavu raste, koji on sada i kako se oni nose sa tim strašnim psihološkim pritiskom? Pa gledajte, za sve medicinske sestre i liječnike ovo nije novi izazov. Svi se u okviru svoje uobičajene djelatnosti svakodnevno suočavamo sa hitnim medicinskim stanjima, sa određenim kriznim stanjima, sa životnom ugrozom. Prema tome, zdravstveni djelatnici su naučili odgovarati na ovaj tip izazova. Doduše, sad su prisutne neke specifičnosti s obzirom da je reč o virusnoj infekciji, ali to nije ništa novo za zdravstveni sustav i u velikoj većini, dakle najveći broj zdravstvenih djelatnika kao i do sada odgovorno obavlja svoje radne zadatke. Na čemu im zahvaljujem i doista im treba čestitati. Budite li se vi kao liječnik, znači izolacija koja je nužna i zatvorenost u unutarnjem prostoru dovesti kasnije do nekih možda i drugih bolesti i psihosocijalnih problema kod ljudi, jednostavno je to je teško izdržati, a i način prehrane i sve se mijenja. Mijenja nam se život. Opet ste u pravu, život nam se mijenja i moramo ga promijeniti ukoliko želimo odoliti ovoj ugrozi. Međutim, to je prepoznato vrlo rano u okviru funkcioniranja ovog stožera, stoga su još pred možda 2 ili 3 tjedna pokrenute određene službe psihološke potpore iz različitih centara za mentalno zdravlje i u okviru Ministarstva demografije i u okviru gradskih službi, tako da naši liječnici, psiholozi, psihijatri stoje na raspolaganju ljudima koji su u potrebi, ali izvjesno je da će do takvih problema doći. Ako uspijemo sada zaustaviti izolacijom širenje virusa, ako broj oboljelih bude padao, ako dođe na nulu, recimo najoptimističnijoj ovoj varijanti, svi ponovno izađu van, prijeti li nama u ovom trenutku, na primjer na jesen, u sred ljeta, turisti se vrate ponovno širenje ako se ne otkrije cjepivo u svijetu i kod nas? Gledajte, upravo zbog ovog vašeg pitanja ponovno naglašavam da u okviru kriznog stožera Ministarstva zdravstva, a sada stožera civilne zaštite, sve naše preporuke temeljene su na struci i znanosti. Dakle, epidemiološka struka koja se bavi problematikom epidemija, virusnih, bakterijskih ili bilo kakvih drugih, zna odgovor na to pitanje. Prema tome, potreban je određeni oprez i nakon završetka epidemije i zna se točno način postupanja sukladno epidemiološkim preporukama, koliko još i nadalje moramo biti oprezni. Kao i do sada, trudit ćemo se odgovoriti na sve naše izazove i biti potpuno konkretni u svim ovim elementima o kojima ste govorili. Jedno od najčešćih pitanja koje nam postavljaju je, misle ljudi da je kontradiktorna ova vaša, dakle, uputa, izađite na otvoreno, a druga je ostanite doma. Dakle, kada i kako se ono dnevno obaviti neko tjelovježbu ili bilo što na otvoreno u parku i pod kojim uvjetima, evo, poručite vi, jasno, jel to da, treba kombinirati pametno? Da, dakle, potpuno ste u pravu. Ono što je potrebno još jednom naglasiti, da bilo u zatvorenom ili bilo na otvorenom prostoru potrebno je održavati tu interpersonalnu distancu. Dakle, ne družiti se, ne prilaziti blizu drugim osobama. U trenutku dok je bilo lijepo vrijeme, preporuka epidemiologa je izići vani, prošetati na svježem zraku, međutim, ne družiti se sa drugim osobama, biti na adekvatnoj distanci. To je osnovni preduvjet. Međutim, sad je loše vrijeme, nije dobro biti vani i isto vrijedi za naše stanove. Dakle, ukoliko smo u zajedničkim kućanstvima, opet moramo voditi računa da se sa našim u obitelji, djecom, roditeljima, supružnicima, da održavamo adekvatan razmak i da nema nekakvog prevelikog grupiranja i druženja. Znači, održavanje distance bilo unutra ili vani je od osnovne važnosti. Kako se vi, ministre, nosite s tim? Imate osjećaj da ne spavate, od jutra do navečer ste prisutni, koliko uopće spavate, kad ustajete, kako vam izgleda radni dan i kako se nosite s tim? Ma to je sad irelevantno, ja samo radim svoj posao i nije mi uopće teško. Radni dan mi počinje rano, negdje oko 5, a kad završi, završi. Međutim, još uvijek imam i osobno i dovoljno snage i energije, ali isto tako moram reći da sam ja samo osoba na čelu jednog tima koji funkcionira jako, jako dobro. Prema tome, znate i sami da je tim potreban za prevladavanje ovakvih situacija, da to nije na plećima samo jednog čovjeka. Prema tome imam sreću što imam ljude koji su sjajni, koji ne štede ni sebe i daju sve
svoje stručno i ljudsko znanje u rješavanju ove problematike. Sada još za kraj, pred kraj bih vas pokazao ovu fotografiju, to ste vi stari negdje oko 65-70 godina, sad imate 55 i naslov je ukidamo karantenu. Što kažete na takvu vrste, pa iz Afrikanci, je li to zdravo? Zdravo. To je jako zdravo, znači pokazujemo svoj duh, svoje promišljanje, ne treba pokleknuti, treba zadržati određenu vedrinu, pa makar ako je ona na moj račun, s tim da se nadam da ovo neće biti istina i da ćemo mi ovu bitku dobiti daleko prije i da ćemo nakon toga biti svi skupa i jači, i solidarni, i sretniji. Ja ću tu reći da za Afrikancije nisu isto što i lažne vijesti i apelirati na sve da to ne šire informacije. Da. Molim vas, evo, hvala vam lijepa, ali jedna poruka za kraj sada kada su ljudi svi doma već i moguće nove, još restriktivnije mjere. Koja je vaša poruka svima cijeloj Hrvatskoj? Pa i nadalje, samo da se pridržavamo uputa i preporuka koje izdaje stožer civilne zaštite. U njima sastoji sve ono što je od iznimne važnosti da bi svojim ponašanjem zaštitili i sebe i naše obitelji i zdravlje cijele nacije. Hvala vam lijepo, ministre. Hvala vama.